приложи и да се гласува клаузата за правата на човека, така както е предложена от комисията. По принцип, ECR подкрепя идеята и споделя Европейския парламент да има засилени правомощия при замразяването на търговските преференции в случаите, когато става дума за нарушаване на клаузите на човешките права. Това може да стане чрез промяна в действащото законодателство от страна на комисията. Това са нещата, които искам да споделя с вас. Благодаря ви за вниманието. Thank you very much. Mr. Radoš for 2 minutes, please. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Ja pozdravljam produženje preferencijalnih sporazuma o trgovini sa 6 zemalja Zapadnog Balkana. To tim zemljama, pogotovo u uvjetima krize, puno znači i sigurno će doprinijeti i njihovom približavanju Europskoj uniji generalno, ali svakako i njihovoj gospodarskoj održivosti. Žao mi je naravno što Bosna i Hercegovina nije u tome režimu, nego što je taj postupak preferencijalne trgovine trebala regulirati privremenim sporazumom, ali se nadam da će novi pristup koji je Europska unija usvojila i pozitivne promjene o kojima smo malo prije govorili u Bosni i Hercegovini doprinijeti do tome da se klauzula o ukidanju tog privremenog sporazuma sa 1.1.2016. godine neće ostvariti, da će do tada Bosna i Hercegovina postići sporazum sa Europskom unijom u pogledu pristupanja Hrvatske i da će uostalom doći i do aktiviranja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, a ne samo toga privremenog sporazuma. To je moja vrlo uvjerena nada. Želio bih na kraju i pozdraviti promjenu u izričaju u kojem slučaju će dolaziti do suspenzije toga sporazuma. Naime, prije je stajalo da u slučaju ponovljenih i sistematskih kršenja ljudskih prava, temeljnih principa demokracije, sada je to izostavljeno. Mislim da su te zemlje u razvoju kada se može od njih očekivati da svako kršenje temeljnih demokratskih prava treba biti uvjet za suspenziju ovoga sporazuma, a jednako tako pozdravljam pozitivnu formulaciju amandmana u članku 2 koji govori o tome da treba respektirati, a ne da treba kazniti izostanak respektiranja poštivanja ovih temeljnih prava. Hvala lijepo. Well, thank you very much. Now, Mr. Khan, please. 2 minutes. Thank you, Chair. I would like to thank the Commission for its proposal and Mr. Preda for his work on the opinion. The S&D Group welcomes the extension of autonomous trade measures for Western Balkan countries participating in the stabilization and association process. These measures should be seen in the wider context of our policies regarding the Western Balkan countries. Button. Let's start again, Chair. Thank you. Okay. These measures should be seen in the wider context of our policies regarding the Western Balkan countries. Our ultimate goal being the region's full membership of the EU. The Commission is proposing to add a human rights clause to the regulations, which the S&D Group has long demanded, and we very much welcome. As countries seeking EU membership must conform to the Copenhagen criteria, it is important to introduce a clause ensuring that action can be taken in case of serious and systematic violations of the fundamental principles of human rights, democracy, and the rule of law. I support the Commission's proposal to have the GSP Plus wording, which includes core labour values, labour standards. I believe, however, that the clause should be expanded to also include environmental standards, so as to promote and protect human rights and principles of sustainable development, and to help the countries align with the community access. I support the Bosnia suspension clause as it takes action to protect Croatia, which as an EU member state should not be discriminated against. The EU has, however, a responsibility towards Bosnia-Herzegovina security and stability. Therefore, I suggest
that in the case of any unpredictable and serious circumstances, the EU foreign ministers should be able to act quickly and, if deemed appropriate, cancel the suspension in order to keep security and stability in the region. I do hope, however, that Bosnia-Herzegovina's new authorities will take advantage of the positive impetus given by the adoption of the new EU approach to solve also the outstanding issues. Thank you. Thank you very much. Now, Mr. Pizzula, for 2 minutes. Thank you, Mr. Chairman. Koliko je ovaj povlašteni trgovinski režim koristan za zemlje Zapadnog Balkana najbolje vidimo iz podataka koje smo imali prilike pročitati u izvješću koje govore da je 2013. godini Europska unija bila najveći trgovinski partner regiji Balkana, kako u pogledu izvoza 72,7%, tako i izvoza od 82%. U svakom slučaju trgovinske povlastice podržavat će ekonomsku integraciju s Europskom unijom, te vjeruju da će se ujedno povećati razina političke stabilnosti i ekonomskog napretka u cijeloj regiji. Ono što doista treba kazati da kada govorimo o Bosni i Hercegovini i njezinoj trenutnoj nemogućnosti da u potpunosti integrira trgovinske odredbe svog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, da je riječ prije svega o snažnoj političkoj poruci, jer je procijenjeni financijski učinak predložene mjere, ako do nje dođe, svega oko 3 milijuna eura. Ukoliko se u obzir uzmu dosadašnja sredstva koje je Europska unija dodijelila Bosni i Hercegovini, riječ je o gotovo 700 milijuna eura u zadnjih 7 godina, bez, nažalost, rezultata koje smo očekivali, dakle potencijalni gubitak Bosne i Hercegovine bi bio zaista simboličan. Zato kažem, riječ je prije svega o političkoj poruci. Europska unija je ugovorna zajednica i doista regulative i propisi trebaju biti unaprijed poznati. Podsjećam da kada su 2004. godine iz CEFTA, a u Europsku uniju izlazile Republika Mađarska i Republika Slovenija, tada je Hrvatska bila u situaciji u kojoj je bila Bosna i Hercegovina i nakon 2 kruga pregovora doista smo se usaglasili da se s tim zemljama trgovinski odnosi nastave u tradicionalnom opsegu. Za vjerovati je da će do konca ove godine doista i nove vlasti u Bosni i Hercegovini pokazati drugačiji senzibilitet prema svojim obvezama i naravno regulama koje vladaju u Europskoj uniji. Hvala lijepo. Thank you. And now, on behalf of the European Commission, again, Mr. Simon Nordew, for 2 minutes. Thank you very much, Chair. Let me start by, first of all, making a point clear, which I think is important.